Sam. Oslobodi, jes? Bogat koji je to. Ajde, ajde. To je, kud ideš, koga prosiš, gdje? Ima li cura iđe? Neće, vi ste ludi. A gdje je boj? Pa neće on doći tamo, možeš i gore. Šaula pokojni. Nisi ti normalan. Pokojni Šaula. Luđo. Neko provjerio, vidi. Ovaj zove u svatovanje iđe. Ko se udaje? Ko se udaje tu je? Ima li ikaka tu od 25 za ove? To Miki. Ovo nije bilo prije. Sad Ovo nije bilo nikad. nikad. Od Babića pa do Memića. En do. Moram se naučiti pjevati. En do. Gledaj. To. Ko prodaje tu zemlju, mi smo čuli, idemo kod Turci kupovati. Ovo imanje ovdje. Bud pošta. Jer ovo na prodaj. Igranka na raskršću. Poigrajte. Zapjevajte, ajde. Nema to nigdje. Ajmo okolo. Koje Zagrebe grade, vele grade. Pozdrav Italijana. Našu lijepu deređu. Pozdrav iz Kuljenovaca ovima i onima. Za Kuljenovci. Ovo je bila Kuljevačka bojna, ovo pisao. Tablo, kako smije bilo. Bojno. Nije mogao niko prići blizu. Šta bi provjeri kaj, ajte nazad. Zove Slavko.